ja sam stremio da ja budem što prirodniji to sve, iako mi je to bio problem jer moj prirodni izgled često nije bio baš ovaj, adekvatno dobro primljen kao što bi ja to ovaj, htio. Ali načelno gledajući, stvarac strog odnos je u stvari gubiš povezano sa sucima, sa, pardon, sa igračima. Da bi Mislim, se... dobro reagiraju na tu opuštenost. Čini mi se da naravno, dosta sudaca naravno, je naravno. Pa koliko sam ja puta znao, recimo, primjer, igrač ide ono 100% na šansa i promaši recimo sad Gavranović na ovoj utakmici. Je sam, je, sam, je, sam je stavio i opalio je gore. Znači tu loptu još nisu našli, kažu. Još, još, je, još je nisu našli u Zološkom vrtu. I on recimo ja mu dođem i kažem mu znači ovo je za žuti čisti. <laughs> Jel' tako? Pa to nije bolje. Pa dobar. Do, do, dobar da. da, imao sam recimo situaciju, to je, to je bio strašan, To je bilo ovaj, strašno. Utakmica baš, mislim da je bio baš Aljoša Vojnović tu. Znači, utakmica Osijek-Zagreb. Zagreb je tad bio dobra ekipa. Hmm. Igraju utakmicu u, u, ovaj, u Osijeku. Nekakav, to bio i derbi, nekakve srednje dijela tablice. Ne sjećam se sad točno. A znam da je imala važnost utakmica. I sad ono frajer, neki koji je igrao u Zagrebu, u, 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 ovaj, tamo na putu igrač, e, dolazi kod mene i nešto. Ja sad s njim pričam na engleskom. Ne? A Aljoša Vojnović stoji pored i sad ja dosudim neku odluku. I on sad meni kaže, mislim da je Aljoša Vojnović bio. On govori, pa čekaj, stani, pa, nije za nas faul bio. Ja umjesto da mi pohvališ moj izvan jedan engleski sa gospodinom, ti mene pitaš je li faul, zate, pa normalno da, to sad nije važno. Važno je da ja super pričam engleski. Gaži, ma dobro, ti nisi normalan. <laughs> I onda idemo dalje i šta, završi utakmica i ja i on to prepričavamo, sprdamo se i to nam je, to nam je super. Mislim, takav odnos treba biti. Po meni, to je moj stil suđenja bio. Netko ima, govori igračima vi. Gospodine molim vas, odmaknite se tri metra, tamo je to i sad. A to ovim jako gospodin. Da, molim, molim vas da i vi. Znači meni to recimo nije prirodno, mi smo na terenu, Neko to traži, ja ne. Ja sam bio pristupačan i mislim da je to dobar način i preporučio bi sucima da budu pristupačni igračima jer A moraju biti takvi ljudi, ali Znaš? oni ovise o tome, ali oni ovise o igračima, oni moraju to biti svjesni da sve što oni mogu pripremiti se, raditi što god hoće, pripremit se za utakmicu, biti najbolji suci, najbolji vidjeti. Ali ako je neka ekipa odlučila da će tom sucu biti neprijatelji na taj dan, na toj utakmici. Taj sudac će imati jako težak zadatak. Zato ja sam znao reći igračima, vi budite dobri prema meni, ja ću biti dobar prema vama. I to je meni super.